Algorand projekt koji već danima promatram, analiziram, skenjeram situaciju, gledam i pokušavam donijeti odluku ne da li ću ući u Algorand, nego koliko ću ovih dana staviti novca u Algorand. Već sam snimio ovdje par videa na tu temu, imam neka očekivanja naravno od tog projekta. I sad dok ja donosim odluke da li ću ući u njega, neću ući, koliko ću staviti, da li ću staviti i tako dalje, stavimo ovu sad cijenu sa strane i sve kako je ta njegova putanja izgledala i gdje je bio, gdje je sada, znači 0.39 je trenutna cijena, 2.7 znači milijarde dolara. M-Cup, već znate, sve smo već ispričali, da sad se ne ponavlja. Međutim, koja je to sad opet velika vijest? Uvijek neke velike vijesti kad je Algorand u pitanju ovih dana. Zašto je sad ovo velika vijest? Što se to dogodilo? Koje to vijesti dolaze iz Irske? U Irskoj, znači, žena koja je radila dugi niz godina u dvije kompanije. Mislim da se čuli za ove dvije kompanije. Jedna od njih se zove Coinbase. Vjerujem da se čuli za Coinbase. A druga kompanija je Revolut mega kompanije, ali tako, čuli se za jednu i za drugu. E sada, žena koja je radila na rukovodećim pozicijama u Irskoj u ove dvije kompanije, prelazi u Algorand. Algorand fondacija osniva u Irskoj poseban odjel i pala je odluka da Deidre Halligan, žena koja je u ove dvije kompanije ostavila trag, bude ta oni očito misle ozbiljno i siguran sam da će ova priča još puno toga ispričat. Pratit ću onog trena kad odlučim nešto staviti unutra. Naravno da ću snimiti video da tada vas obavještavam o svim drugim novostima. Pogledajte još video na kanalu i ej ljudi ako ste još tu, ima par shorts videa za koje nemate obavijesti. Pogledajte ih i na TikToku se družimo, bombardiramo na TikToku tako da svakako vidimo se i tamo. Pozdrav!